Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Žana Đubur, ovo su vijesti dana. U Bosni i Hercegovini 141 novi slučaj zaraze koronavirusom, u Sarajevu restriktivne mjere. Obilježeno 28 godina od zločina nad Srbima u Srednjem Podrinju. Hrvatska bira 10. sabor od nezavisnosti, u Bosni i Hercegovini oko 100.000 birača. PDP saopštio, Draško Stanivuković je kandidat za gradonačelnika Banja Luke. U Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata 3 osobe su preminule od posljedica zaraze koronavirusom. Potvrđen je 141 novi slučaj zaraze. Epidemiološku sliku donosi Amela Pokvić. 3 smrtna slučaja u Republici Srpskoj, radi se o muškarcu srednje životne dobi iz Ugljevika i 2 osobama starije životne dobi, jedna je iz Kozarske Dubice i jedna iz Banja Luke. U ovom entitetu danas je 39 novo oboljelih, najviše ih je u Banja Luci, Bijeljini i Tesliću. U Federaciji Bosne i Hercegovine 102 potvrđenih na prisustvo koronavirusa, ponovo kantonima koji i proteklih dana bilježe porast novo oboljelih, a to su kanton Sarajevo, Zeničko-Dobojski kanton, Uskosanski, Hercegovačko-Neretvanski kanton i Zeničko-Dobojski. Kada je riječ o cjelokupnoj slici u Bosni i Hercegovini, 141 novo oboljelo, odnosno pozitivno na prisustvo koronavirusa, 13 osoba se oporavilo, a 3 su smrtna slučaja. Koronavirus je ušao i u zgradu Ministarstva vanjskih poslova, potvrdio nam je ovo šef ureda ministrice vanjskih poslova Denis Hadžović, kazavši da se radi o 2 zaražene osobe koje nisu bile u kontaktu sa ministricom, a već su poslate u izolaciju i provedene su epidemiološke mjere. Također, pozitivno je i 12 igrača fudbalskog tima, odnosno kluba Mladost Doboj Kakanj, potvrđeno je ovo za našu televiziju. Kako nam je rečeno, svi igrači imaju lakšu kliničku sliku, 9 njih je hospitalizirano u bolnici u Zenici, a 3 se nalaze u kućnoj izolaciji. S obzirom da se epidemiološka situacija usložnila, još uvijek nema proglašenja epidemije ni u Federaciji, niti u Republici Srpskoj. U Federaciji Bosne i Hercegovine na ovo iz Ministarstva zdravstva još uvijek zid šutnje, iako je vlada Federacije Bosne i Hercegovine tražila da se epidemija proglasi. Detalje slušamo u prilogu kolegice Tatjane Rokvić. Kanton Sarajevo danima unazad bilježi povećan broj oboljelih, no epidemija još nije proglašena. Ni članovi kriznog štaba ne žele pred kamere. Saopštenjima koja pošalju medijima građane obavještavaju o uvedenim mjerama. I bosansko-podrinjski kanton Goražde bilježi povećan broj novooboljelih. Trenutno je 18 zaraženih. Inspekcijske kontrole su pooštrene, no i u ovom kantonu nije proglašena epidemija. Držimo se naredbi kriznog štaba Federalne ministarstva zdravstva i u toku je pojačan inspekcijski nadzor, a svakako sutra imamo sastanak kriznog štaba gdje ćemo razmatrati o eventualnim koracima i mjerama koje je poduzeo i Sarajevski kanton. Stručnjaci poručuju da je proglašenjem epidemije zdravstveni sistem imao drugačiji način rada. Građani bi i dalje morali da se pridržavaju svih donesenih mjera. To stanovništvu ne mijenja ništa. Da li je proglašena epidemija ili nije, ljudima se i dalje preporučuju mjere samo zaštite svojih u okolini, razumijete. A to omogućava zdravstvenim ustanovama lakše funkcioniranje. Ukidanje mjera građani su se opustili. Povećano kretanje i češći kontakti doveli su do povećanja broja oboljelih, zbog čega imamo više zaraženih nego na početku pandemije, smatraju infektolozi. Da li će vlada i Ministarstvo zdravstva poduzeti neke oštrije korake prema sadašnjoj situaciji? Ja nisam siguran da će imati mogućnosti da to urade u sadašnjem trenutku. I očekujem da će u narednim danima, shodno ovom porastu koji je proteklih dana se odvijao od nekih 10-ak dnevno do evo sad 100 dnevno novo zaraženih slučajeva, Otprilike to bi bila neka možda kulminacija za koju možemo reći da je vrh ovog dijela širenja zaraze. Imunitet je bolji tokom ljetnog perioda, samim tim je i organizam spremni na odbranu od virusa, pojašnjava imunolog profesor dr. Jasenko Karamehić. Međutim, upozorava da ukoliko od jeseni i cijele zime bude ovaj broj zaraženih, to može biti opasno jer je to period u kome imunitet znatno slabiji, a bit će udružen i sa sezonskim gripom. S obzirom da se epidemiološka situacija, kako sam kazala, dodatno usložnila, posebno u kantonu Sarajevo, krizni štab ovog kantona sinoć je donio nekoliko restriktivnijih mjera koje se prije svega odnose na ograničavanje rada ugostiteljskih objekata do ponoći, na maksimalan broj ljudi koji mogu sjediti za jednim stolom, a to je 4, uz razmak od 2 metra. Također se mjere odnose i na okupljanje, ukoliko se radi o zatvorenom prostoru, broj koji je dozvoljen je 50, a ukoliko se radi o okupljanjima na otvorenom uz prethodnu najavu, maksimalan broj je 100. Apeluju na sve bolesne i hronične bolesnike kao i na penzionere da ne izlaze ukoliko nemaju prijeku potrebu. Također, nošenje maske je i dalje na snazi. Kako su kazali, pojačat će i rad inspekcija da ukoliko se primijeti da se maske ne nose, da se novčano kažnjava. Za drugi dnevnik uživo se javila Amela Pokvić. A nakon informacije da je koronavirus ušao u dom za osobe sa invaliditetom u Višegradu, danas je testirano 30 zaposlenih u ovom domu, a testirano je i 2 zaposlenih u domu zdravlja. Rezultati bi trebali biti sutra. Narednih dana slijedi testiranje osoba koje su bile u bliskom kontaktu sa zaraženima. Koronavirusom u Višegradu zaraženo je 15 ljudi, od čega je 4 zaposlenih u domu za osobe sa invaliditetom, 3 ljekara i 1 medicinska sestra iz doma zdravlja. Broj novozaraženih koronavirusom u regionu i dalje je u porastu. Zbog pogoršane epidemiološke situacije u Srbiji, Grčka od sutra zatvara granicu za državljane Srbije. U posljednja 24 časa zabilježena su 302 nova slučaja koronavirusa u Srbiji, a preminulo je 5 osoba. Na respiratoru je 81 pacijent, testirano je 5030 osoba. Vanredna situacija je na snazi u 10 opština i gradova. Ministar zdravlja Srbije Zlatibor Lončar izjavio je da je situacija u Novom Pazaru i Srbiji uopšte nešto bolja, ali je upozorio da nema opuštanja. Grčka će sutra zatvoriti granicu za državljane Srbije, saopšteno iz Ministarstva turizma te zemlje. U Hrvatskoj je zabilježeno 57 novih slučajeva zaraze koronavirusom, od čega 25 u Zagrebu. Broj aktivnih slučajeva danas je ukupno 842. Među njima su 93 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga su na respiratoru 4 pacijenta. Nije zabilježen ni jedan smrtni slučaj. Alemka Markotić, direktor Klinike za infektivne bolesti u Zagrebu, rekla je da su u zarazu u najvećoj mjeri unijeli hrvatski državljani koji su boravili u drugim zemljama. Sad nismo identificirali da su ljudi koji žive tamo bili izvor veće zaraze, nego upravo naši državljani. Kod još 21 osobe u Sloveniji potvrđen je koronavirus u protekla 24 časa. 4 korisnika i 5 zaposlenih u domu za stara lica Pristan na jugozapadu Slovenije zaraženo je koronavirusom, a ustanova je zatvorena za sve posjetioce. Ukupan broj zaraženih od početka pandemije porastao je na 1700. U Sjevernoj Makedoniji preminuo je ljekar od komplikacija izazvanih koronavirusom, saopštio je ministar zdravlja te zemlje. Pacijent starije dobi iz Rožaja preminuo je u jedinici intenzivnog liječenja interne klinike od COVID-19, saopštio je Klinički centar Crne Gore. Medicinska sestra iz vaspitne jedinice Pčelica u Podgorici pozitivna je na koronavirus. Sva djeca jaslene vaspitne grupe i zaposleni koji su bili u kontaktu s njom u samoizolaciji su od petka, saopšteno iz uprave vrtića. Katalonska vlada je objavila da će regija Segrija ponovo biti blokirana na neodređen period zbog širenja koronavirusa. U Iranu je u posljednja 24 sata umrlo 163 ljudi, što je najveći broj preminulih na dnevnom nivou. U Saudijskoj Arabiji je više od 200.000 zaraženih, a u Ujedinjenim Arapskim Emiratima 50.000. Sjedinjene države za 24 sata imaju 45.000 novozaraženih. U Indiji je gotovo 25.000 novih slučajeva. Ta zemlja je epicentar zaraze u Aziji. Prema izlaznim anketama, HDZ vodi u utrci na parlamentarnim izborima u Hrvatskoj. 61 mandat osvaja HDZ, koalicija Restart 44, a ostale mandate dijele Most i Domovinski pokret Miroslava Škore. Inače, do 16:30 na birališta je izašlo 34,4% birača, što je slabija izlaznost nego prije 4 godine. U utrci je bilo gotovo 2700 kandidata sa 192 liste. Uz poštivanje propisanih epidemioloških mjera, građani Hrvatske su izašli na birališta za 10. saziv Sabora od sticanja nezavisnosti. Zbog epidemije koronavirusa ovi izbori su bili organizacijski najzahtjevniji, međutim zbog političke klime i najneizvjesniji. Mislim da nikad nije bilo neizvjesnije, ali mislim isto tako da ovo nije bilo najbolje vrijeme. Očekujem puno bolje da će biti, da će se nešto napraviti malo bolje i za mlade i veće plaće. Mislim da se neće ništa promijeniti. Mi smo starija generacija, mi poštujemo sve, a ovo mladež, oni spavaju još. Na ovim izborima, to pokazuju procjene i ispitivanja javnosti, nijedna opcija neće osigurati komotnu većinu, čak ni vladajući HDZ. Ipak premijer Hrvatske nije pesimista. Demokracija podrazumijeva da se građani očituju. Danas je trenutak kada imamo taj veliki susret sa voljom naroda. Veselim se odabiru naših sugrađana i nastavku rada za boljitak Hrvatske. Na ove izbore Socijaldemokratska partija na crtu HDZ-u je izašla zajedno sa grupom stranaka Ljevice i Lijevog centra, okupljenih u koaliciji Restart. Svaki glas je bitan, ne bacite svoj glas i ne dajte da neko drugi odlučuje umjesto vas. Ponudili smo jasnu alternativu, jasan smjer i jasnu viziju budućnosti. Lideri Domovinskog pokreta i Mosta glasali su u Zagrebu i Metkoviću. Nadam se da će doneti pravu odluku i da ćemo imati nakon ovih izbora ove nužne promjene koje svi očekujemo. Ovo danas je njihov dan, a po vremenskoj prognozi vidim da će biti pretežno vedro i da je vjetar povoljan. I danas se kao i jučer glasalo i u hrvatskim diplomatsko-konzularnim predstavništvima širom svijeta. U Sabor se bira 151 zastupnik, od čega 140 u 10 izbornih jedinica u Hrvatskoj. 3 bira dijaspora, a 8 pripadnici nacionalnih manjina. Glasanje je omogućeno i osobama zaraženim koronavirusom. Biračko pravo je iskoristilo 476 od ukupno 5000 osoba koje su u samoizolaciji. Biračka mjesta zatvorena su i u Bosni i Hercegovini. Građani iz Bosne i Hercegovine s pravom glasa, ali i ostali hrvatski državljani iz inostranstva, birali su 3 zastupnika u Hrvatskom saboru. Najviše birača 11. izborne jedinice registrovano je u Mostaru, odakle nam se javlja Monika Ćubela-Savić. Evo, glasači 11. izborne jedinice glasovali su na ukupno 112 izbornih mjesta, kako u Bosni i Hercegovini, tako u još 41 zemlji svijeta. Kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, 45 izbornih mjesta je bilo podijeljenih na 6 gradova, najviše u Mostaru, zatim u Vitezu, Sarajevu, Livnu, Tuzli i Banja Luci. Ukupno je u 11. izbornoj jedinici pravo glasa imalo oko 185.000 građana, birali su 3 zastupnika u Hrvatski sabor od ukupno 151 zastupnika. Evo, unatoč nepovoljnoj epidemiološkoj situaciji, unatoč koronavirusu, nadležni su nam kazali kako je u Bosni i Hercegovini izborni proces protekao bez problema, u najboljem redu, kako su se građani pridržavali svih epidemioloških mjera i birači su imali strpljenja, čak i u Mostaru gdje je danas u odnosu na jučer zabilježena nešto veća gužva. Kada je u pitanju izlaznost u Bosni i Hercegovini, nešto je veća ove godine u odnosu na izlaznost 2016. godine, kada je pravo glasa iskoristilo 15.000 birača. Ove godine, prema podacima koji su objavljeni u 16:30, pravo glasa u Bosni i Hercegovini iskoristilo je oko 19.000 birača. Isto ne možemo kazati za Republiku Hrvatsku, gdje je izlaznost ovoga puta bila nešto manja. Mi smo razgovarali sa biračima, razgovarali sa onima koji su ostavili svoj glas u Mostaru, Sarajevu i Tuzli. Pitali smo ih što oni misle, tko će ovaj put biti u Hrvatskom sazivu, u sazivu Hrvatskog sabora, tko će biti 3 zastupnika i tko će ovaj put sjesti u saborske stolice. Predlažem da u nastavku pogledamo odgovore. Veoma je bitno da Hrvati iz Bosne i Hercegovine glasuju na ovim izborima jer moramo razumjeti da je Hrvatska potpisnica Dejtonskog sporazuma. Stoga se puno odlučuje u Zagrebu o Bosni i Hercegovini, nažalost. Sigurno će HDZ, barem s naših područja ovdje će, pa sad ne znam dijaspora da ne bi glasala, ali HDZ će to dobiti. Pusti mladež iza rata koja se rodila da vrsta studije i neku vode zemlje i sve to. I politiku, a ne ovako. Uvijek su nekako ti zastupnici bili na neki način na marginama. Nisu se baš uspjeli nametnuti neke teme da kažu nešto evo za Hrvate izvan Republike Hrvatske na način da se progovori i o zaštiti identiteta, kulturnih prava, na koji način studirati, sutra živjeti, kako pomoći ulasku u Evropsku uniju. Evo, prema svemu uviđenom izborni proces u Bosni i Hercegovini za Sabor Republike Hrvatske, dakle, unatoč vrućem ljetu, unatoč nepovoljnoj epidemiološkoj situaciji, prošao je u najboljem redu. Valja napomenuti kako je i vruća jesen pred građanima Bosne i Hercegovine, jer se upravo na jesen očekuju lokalni izbori. Za nadati je se da će se i tu osjetiti ova demokratska ozračnost za koju su nadležni rekli da je ovdje bila u Bosni i Hercegovini. Isto tako da će građani birati one koji će raditi u njihovom interesu, a tko će raditi za interes hrvatskog naroda kako u Bosni i Hercegovini, tako i u inozemstvu u Hrvatskome saboru, svakako još ostaje za vidjeti. Dakle, evo prve službene nepotpune informacije očekujemo u 21 sat, tako da se s više detalja javljamo nešto kasnije u našim idućim informativnim emisijama. Iz Mostara za sada toliko. Monika, hvala ti na ovim informacijama. I u nastavku ćemo o izborima u Hrvatskoj. Gost Dnevnika je politički analitičar Pejo Gašparević. Gospodine Gašpareviću, dobroveče. Dobroveče, želim svim vašim gledateljima. Brojne su analize predizborne kampanje i izbora. Izbori su čak nazvani historijskim. Koja je vaša ocjena i hoće li biti i kakvih promjena u Hrvatskoj? Dakle, prema izlaznim anketama moglo bi se dogoditi da procjene kako su ovo bili najkompliciraniji izbori u Republici Hrvatskoj bile su malo prejake, jer rezultati na temelju izlaznih anketa govore da bi formiranje vlasti moglo ipak biti za nijansu jednostavnije nego što su to neki predviđali, jer matematički govoreći HDZ i Domovinski pokret mogu ukupno imati 77 zastupnika, a to je dovoljno da imaju parlamentarnu većinu i da sastavljaju vlast. Naravno, treba naglasiti da su ovo procjene na temelju izlaznih anketa, moramo sačekati službene rezultate. Imamo već tri vrste reakcija. U HDZ-u su u prvoj reakciji rekli da su iznimno zadovoljni rezultatima izbora, 61 mandat su osvojili prema izlaznim anketama, dok su s druge strane u Restart koaliciji okupljenoj oko SDP-a, koalicija lijevog centra, rekli da su neugodno iznenađeni rezultatom svojim jer su osvojili 44 mandata prema izlaznim anketama, dok u Domovinskom pokretu su rekli da ih je malo iznenadio uspjeh HDZ-a. Te tri različite vrste reakcija govore kako ulazimo u razdoblje, barem to možemo reći na temelju izlaznih anketa, kako nam predstoje dani međusobnog uvjeravanja za stvaranje koalicije, no načelno govoreći čini se da bi ipak pod pritiskom potreba udovoljavanja kriterijima za dobivanje sredstava iz fondova Evropske unije mogla biti formirana vlada Republike Hrvatske bez nepotrebnih komplikacija. Najviše birača van Hrvatske registrovano je u Bosni i Hercegovini i dijaspori, što čini 11. izbornu jedinicu koja daje 3 mandata u Saboru. Čemu se može nadati Bosna i Hercegovina i da li je Hrvatska istinski partner Bosne i Hercegovine na putu ka Evropskoj uniji? Vanjsko-politička orijentacija Republike Hrvatske mislim da se neće mijenjati. Njena opredjeljenost za cjelovitu međunarodno priznatu Republiku Bosnu i Hercegovinu ničim nije dovedena u pitanje, nije bilo nikakvih izjava u predizbornoj kampanji koji bi mogle od ozbiljnih političkih pretendenata koji su sudjelovali na izborima, koji bi doveli u takvu vanjsko-političku orijentaciju u pitanje. No s druge strane isto tako, ko god da formira vlast u Republici Hrvatskoj, i dalje će se nastaviti tražiti ravnopravnost Hrvata u Bosni i Hercegovini, da im se više ne nameću kadrovi, oni kadrovi za koje Hrvati u Bosni i Hercegovini većinom nisu glasovali. Takve izjave su dali i Andrej Plenković, šef HDZ-a, takvu izjavu je dao i Davor Bernardić, šef SDP-a, dviju dakle najjačih stranaka, a i ostale stranke su bile na sličnoj liniji kad se tiče Hrvata u Bosni i Hercegovini i hrvatske politike u BiH. Gospodine Gašpareviću, hvala na izdvojenom vremenu za centralni dnevnik Televizije Bosne i Hercegovine. Hvala vama. Bosna i Hercegovina i Hrvatska imaju brojna otvorena pitanja, no uprkos tome analitičari smatraju da su odnosi ove dvije zemlje dobri. Ekonomski su dobro vezane, imaju dobru trgovinsku razminu, no otvorena pitanja poput onog koje je posljednjih godina u fokusu javnosti i pitanje migrantske krize nešto je što dvije zemlje same ne mogu riješiti. Jedna od najjačih veza Bosne i Hercegovine i Hrvatske je ona ekonomska. Gotovo 10% ukupnog hrvatskog izvoza u prošloj godini odnosi se na izvoz u BiH. Sličan omjer je i u BiH izvoz u Hrvatsku. Europska unija je najvažnije tržište za Bosnu i Hercegovinu, unutar Europske unije Hrvatska. Dakle, to su neraskidivi procesi, na njima treba raditi, treba ih se jačati. Jednostavno se odnos neće nikada promijeniti, neće postati dvije države koje su upućenije jedna na drugu u gospodarskom smislu od Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Koliko god Hrvatska izdvaja tih sredstava prema Bosni i Hercegovini ili nekim njezinim dijelovima, ona je ipak u plusu, da tako kažem, jer se u međusobnoj razmjeni njezin izvoz u Bosnu i Hercegovini je puno veći od uvoza iz Bosne i Hercegovine. Kakvi su odnosi dvije zemlje pokazalo je i nedavno pitanje ulaska bosansko-hercegovačkih građana u Hrvatsku zbog epidemiološke situacije. Stav Evropske unije prema zemljama Zapadnog Balkana odrazio se i na odnose dvije zemlje, što je pokazalo kakvi su čiji interesi, tvrde analitičari. Granica između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske je granica između Evropske unije i NATO-a i područja koje nije u Evropskoj uniji i NATO-u. I ti odnosi, međugranični odnosi, ne tiču se samo htjenja i želja ili ne želja iz Sarajeva, iz Zagreba, nego oni su prije svega standardizirani i signalima iz NATO-a i Evropske unije. Što se tiče međugraničnih odnosa, u pogotovu korona krize i zatvaranja, koliko je meni poznato, bile su izjave da su rješenja tražena po inputima koji su dolazili iz Evropske unije. Migrantska kriza je pokazalo se nerješiva enigma u procesu funkcionisanja dvije države. Međutim, struka naglašava da dvije zemlje neće i ne mogu same riješiti ovaj problem. Imamo osjećaj da se ovdje pravi migracioni centar, a Hrvatska ne znam zašto im ne da proći. Oni pređu tamo, oni vraćaju ovamo i to je vrzano neko kolo, a nama je sve gore i gore što se tiče tih migranata. Mi nemamo te mogućnosti za nas, kamo li mi da držimo tu. A Hrvatska što ih vraća, to je opet do njihovog sistema. Istina je da su granice tih zemalja, vanjske granice Evropske unije, zatvorene, osigurane i da one u konačnici ostaju tu da postaju, da tako kažem, svakodnevna prijetnja građanima Bosne i Hercegovine. Mora se kontrolirati područje priliva migranata u regiju i onda će i Hrvatska i Bosna i Hercegovina biti u stanju učinkovitije kontrolirati situaciju. Sa ovakvim ustrojem, sa ovakvim bezvlašćem koje vlada u Bosni i Hercegovini, od nje se doista ne može očekivati da sama kontrolira tu situaciju. Bosni i Hercegovini tu treba pomoći. Odnose dvije zemlje zvaničnici često ocjenjuju iskrenim i dobrim, uprkos otvorenim pitanjima poput izgradnje Pelješkog mosta, odlagališta nuklearnog otpada na Trgovskoj gori te razgraničenja. Do kraja dnevnika donosimo i ove sadržaje. Zbog odlaganja tekstilnog otpada u Drvaru i Bosanskom Grahovu zatražena vanredna sjednica kantonalne vlade. Za bolju budućnost BiH dati centralnu ulogu pojedincu poručeno sa sesije Kruga 99. Počele je pripreme za međunarodnu likovnu koloniju u Počitelju. Služenjem parastosa na groblju u Bratuncu obilježeno je 28 godina od stradanja 3265 srpskih civila i vojnika iz Srednjeg Podrinja. Gotovo 3 decenije kasnije porodice stradalih i dalje čekaju pravdu jer za ove zločine niko nije odgovarao. Iz Vlade Republike Srpske poručuju da se do kraja ljeta očekuje izvještaj stručne komisije o stradanju Srba u proteklom ratu. 5. jula 1993. godine u selu Zagornik kod Bratunca Datomiru Zelenoviću ubijeni su otac, sestra i djed. Do prvi ratnih dejstava sam živio u selu Zagornik 92. koje je izgorilo 5. jula, pola otprilike i pola 12. jula. 5. jula sam izgubio sestru, bila je vidni civil, znači bila je 3. srednji. 95. sam izgubio oca. 5. jula za pad sela mog sam izgubio još djeda Rajka i strica Dragu i još rodbine i prijatelja. Ukupno 21 je izginuo u mom selu od 92. do 95. Ilija Gvozdenović ubijena je tada 24-godišnja kćerka, dok mu je 4-godišnji unuk bio zarobljen i ranjen. Unuk je razmijenjen i sada živi u Americi. Ilija se nada da će odgovorni za ove zločine biti kažnjeni. Dolaze koliko puta kući, dolaze oni, pisali su, sipe dolaze su pred kućom i posle toga što je umrla mi žena, dolaze, sam bio tada. Nikak što nema, ima nekoliko godina, jedno i drugo. Vlada Republike Srpske formirala je 2 međunarodne ekspertske komisije koje istražuju stradanje Srba tokom proteklog rata, a prve izvještaje očekuju do kraja ljeta. Jedna je za stradanje Srba ovde, baš u Podrinju, u i oko Srebrenice, a druga je za stradanje Srba u Sarajevu. Ona privodi kraju svoje posao i mi očekujemo u naredni mjesec do 2 dana da imamo konačan izvještaj koji će biti štampan na nekoliko svjetskih jezika i time ćemo kao institucija Republike Srpske da približimo istinu o stradanju ovih ljudi. Pomenu su prisustvovali i predstavnici vlade Srbije. Republika Srbija će uvek i svakda biti u srpski narod u Republici Srpskoj i naša želja je da ne samo ovakve stvari obeležavamo, nego da i neke druge događaje od istorijske važnosti. Kako je rečeno na obilježavanju na području Srebrenice, Zvornika, Skelana, Milića, Bratunca, Vlasenice i Osmaka, tokom rata u Bosni i Hercegovini poginulo je najmanje 2500 Srba, a na širem području Srednjeg Podrinja i Birča 3500, dok je 5400 srpskih porodica ostalo bez imovine. Među stradalima je 43 djece. Genocid u Srebrenici tiče se cijelog čovječanstva, a Bosni i Hercegovini nedostaju odvažni društveni lideri koji će omogućiti da se njeno društvo suoči sa prošlošću. Istaknuto je to na online sesiji Asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99, na kojoj se razgovaralo o temi Bosne i Hercegovina 25 godina nakon genocida. Predsjednik Kruga 99 Adil Kulenović istakao je kako se pored insistiranja na krivičnoj odgovornosti mora otvorenije govoriti o moralnoj krivici i savjesti. Posebno u našim historijskim okolnostima uporno insistirati na političkoj odgovornosti struktura zla i otklanjanja političkih posljedica nastalih genocidom, kako onih institucionalnih, tako i uspostavljenog političkog poretka nastalom iz cilja zbog kojeg je genocid izvršen. Psiholog Bojan Šošić centralnu ulogu daje pojedincu. Tvrdi da bi to omogućilo otklon od šablona u kojem je BiH društvo zaglavljeno. Jedino pojedinac ima pravo da pod navodnicima okreće novi list ukoliko tako osjeća i ukoliko zatim vidi potrebu. Pa i da oprosti ako to želi i da realizuje uslove u kojima bi se moglo govoriti zaista o pomirenju. 25 godina kasnije trebamo lidere koji će prevazilaziti granice podjele koje postoje u BiH, što stvarne, što zamišljene, a ne stvarati nove, rečeno je na sesiji. Lidere koji će omogućiti ljudima, svim ljudima koji žive u Bosni i Hercegovini, bez obzira na njihovu etničku, religijsku, društvenu ili koju pripadnost, da žive i prožive jedan vrijedan ljudski život. Nažalost, to danas u Bosni i Hercegovini nije moguće, praktično ni za koga, zato što društvene okolnosti su takve koje onemogućavaju to. Genocid Srebrenica tiče se cjelokupnog današnjeg čovječanstva. U postgenocidnoj epohi čovječanstva ispunjavaju svoju moralnu odgovornost ljudi, cijelo čovječanstvo, ili se urušava čovječanstvo i svi ljudi u postapokaliptičko beznađe. Profesor Hazim Bašić smatra kako značajna promjena u političkom smislu ili donošenja zakona o negiranju genocida bi možda stvari okrenula u pravom smjeru. Draško Stanivuković biće kandidat Partije demokratskog progresa, ali i opozicije za gradonačelnika Banja Luke, dok će Jelena Trivić biti nosilac liste PDP-a za Skupštinu grada. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović izjavio je da je ova kandidatura rezultat dogovora Stanivukovića i Trivić, te da SNSD i pored brojnih pokušaja nije uspio da ih posvađa. PDP-ovi kandidati Draško Stanivuković i Jelena Trivić obećavaju, ukoliko pobjede na izborima u novembru, novu i drugačiju Banja Luku. Imaju i ambiciozne planove. Spremni smo da pokažemo da može drugačije. Da napravimo zaokret koji znači da će u Banja Luci pobjediti čovjek, jedan običan, prosječan čovjek. Smanjit ćemo broj odjeljenja u gradskoj upravi. Učinit ćemo gradsku administraciju bržom, efikasnijom, jeftinijom i modernijom. Stanivuković će imati sve samo ne lak posao da dođe na vlast u Banja Luci. Njegov protivkandidat biće aktuelni gradonačelnik Igor Radojičić iz SNSD-a, stranke koja upravlja Banja Lukom više od 2 decenije. Uz SNSD Radojičića će podržati još 9 stranaka. Okupićemo se oko Igora, njegovog posla i onoga što mi sve možemo raditi da ovaj grad bude još bolji, još sigurniji, da pozovemo građane da biraju najboljeg od mogućih ponuda koje ovdje postoje i da u tom pogledu podrže i listu SNSD-a kako bi skupština grada bila što stabilnija. Iako su mišljenja građana koje smo anketirali o ishodu lokalnih izbora u Banja Luci podijeljena, većina ih ne vjeruje u promjene. Moje osjećaj kako je, naravno, nema šanse nikakve do promjena da dođe. Ne vidim da će biti neke promjene. Može ovdje promjene dok se god kupuje sve. Politički analitičar Mladen Bubonjić smatra da Stanivuković, imajući u vidu rezultat koji je ostvario prije 2 godine na opštim izborima i pored mašinerije SNSD-a koju će imati protiv sebe, ima šansu da postane gradonačelnik Banja Luke. Draško Stanivuković ima nešto preko 20.000, dakle, najviše pojedinačnih glasova, oni idu na to. Još jedna veoma važna činjenica, na prethodnim opštim izborima za predsjednika Republike Srpske u Banja Luci SNSD nije dobio. Dakle, Željka Cvijanović je bila iza Vukote Govedarice i to dobar procenat glasova. Tako da opozicija može da računa na dobru, realnu šansu da dobije izbore u Banja Luci. Ono što je sigurno, PDP-ov Draško Stanivuković, kandidat opozicije, ili SNSD-ov Igor Radojičić, kandidat stranaka koje čine vladajuću većinu u Republici Srpskoj, bit će novi ili stari gradonačelnik Banja Luke. Ko od njih dvojice, 15. novembra, trebalo bi da odluče građani. Šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Johan Zatler, poručio je da je veoma važno da lokalni izbori u BiH budu održani ove godine. Podsjetio je na nedavno potpisani sporazum o održavanju lokalnih izbora u Mostaru, gradu u kojim ih nije bilo od 2008. godine, što smatra velikim korakom naprijed. Zatler kaže da je neprihvatljivo da gotovo 2 godine od opštih izbora novi saziv federalne vlade nije formiran, što dovodi u pitanje čitav koncept izbora. Ministri iz reda srpskog naroda u Livanjskom kantonu zatražili su od kantonalnog premijera vanrednu sjednicu vlade zbog odlaganja tekstilnog otpada iz Italije na području Drvara i Bosanskog Grahova. Nakon nadzora na terenu iz Federalne uprave za inspekcijske poslove je saopšteno da otpad nije uskladišten na okolinski prihvatljiv način. Iz kompanije Krom reciklaža poručili su da nije riječ o opasnom materijalu, već da je uvezen legalno i sa dozvolom. Za sutra je zakazana i sjednica opštinskog vijeća u Drvaru. Mještani poplavljenih područja u Tuzlanskom kantonu nakon 2 sedmice zbrajaju gubitke. Neki od njih još se nisu vratili u svoje kuće ili žive u gornjim spratovima. Gradska komisija Živinica za procjenu šteta od ponedeljka je na terenu. Mještani traže regulisanje korita rijeka jer svaka naredna veća kiša donijeće iste probleme. Mještani starog Đurđevika kod Živinica su zbog poplava prošle sedmice morali iseliti iz kuća. Ništa nisu mogli spasiti u donjim spratovima. Nakon 2 dana kad sam došla, to su najteži prizori kad se dođe u ilo, u te nanose, gdje ne znate gdje prije krenuti, šta uraditi. Ne možete to ostaviti tako, živjeti se mora dalje. Porodica Jagodić pokušava opremiti gornji sprat kuće. Preko puta njih Nena Alija sama pokušava da sanira štetu. Ja sam bila ostala u svojoj kući, da ne idem nikako iz svoje kuće, ne vidim šta hoće. Ako smo još 1 godine preživili, i onda smo sa čamcom izbavili. I eto. U naselju Galešići, između Tuzla i Živinica, šteta nakon posljednjih poplava u 16 plastenika braće Hotić je 100%. Nije bio veliki nivu, ali međutim voda je ušla u sve plastenike i zadržala se i 2-3 dana. Međutim, stradaju korijen biljke i one se neće oporaviti. Gradska komisija Živinica za procjenu šteta od ponedjeljka je na terenu. Mještani podnose zahtjev za odštetu. Iako su štete desetine hiljada maraka, po ranijim iskustvima znaju da će možda dobiti tek nekoliko stotina. Do sad je bilo 2 puta poplava, vjerujte da smo naplatili neki 200 maraka. Iskreno što se mene tiče nisi trebao ni to 200. I ove godine ne mora niko ništa pomoći, nama je bitnije da se pogleda da se iznađe neko rješenje za rješavanje korita spreči, da se ne dešava ovo. Prema preliminarnim podacima, šteta koju su poplave i klizišta ostavile na oko 450 stambenih objekata na području Živinica procjenjuju se na oko 2.700.000 konvertibilnih maraka. Nakon što Gradska komisija utvrdi stvarne štete, Gradsko vijeće Živinica će odlučiti koliko sredstava mogu izdvojiti. Očekuje se pomoć od kantonalne i federalne vlade. Udruženje likovnih umjetnika Bosne i Hercegovine uprkos pandemiji koronavirusa priprema tradicionalnu internacionalnu likovnu koloniju u Počitelju. Dodatni izazov im je financijska situacija u kojoj se nalazi i mala pomoć institucija u organizovanju kolonije. Ekipa članova udruženja u prostoru kolonije krenula je sa čišćenjem, spremanjem i nabavkama neophodnog materijala, a sve u svrhu kvalitetnijeg 56. saziva kolonije koja je planirana za 7. august. Ako dozvoli država i ako se otvori granice zbog COVID-19, vjerovatno će biti oko 30 umjetnika iz čitavog regiona i svijeta jer su velike prijave. Biće tipa kao i svih prethodnih godina, a ako ne, ako se granice zatvore, mi ćemo napraviti koloniju koja će početi 7.8. Biće svečano otvorenje sa umjetnicima iz regiona. Organizatori ističu da se svake godine susreću sa teškom financijskom situacijom, pogotovo je teško u godini pandemije koronavirusa. Održavanje kolonije opstaje uz donacije, ali i zbog entuzijasta, ljubitelja umjetnosti. Sve na jednoj volonterskoj bazi, jer kolonija ne dobija ni od koga sredstva, znači apsolutno ni od koga, nikakva sredstva za održavanje. Od federacije očekujemo ove godine da nas malo više pomognu i očekujemo nekakva sredstva za održavanje ovakvog kulturnog spomenika koji je u fazi propadanja. Mi se sad pripremamo kao da će se to desiti, a u tom nekom datom momentu, početkom augusta, ako bude možda drugačije stanje, mi kao volonteri i ljubitelji umjetnosti i umjetnici želimo da se održi i da to bude na nivou na kakvom je nekad bilo i jednostavno da nas ništa ne zaustavi. Internacionalna likovna kolonija mjesto je gdje umjetnici imaju jedinstvenu priliku da dožive i osjete autentičnu ljepotu kojom Počitelj odiše, te da u opuštenoj atmosferi na najbolji način ispolje kreativnost. U Sarajevu je u 85. godini preminuo BiH slikar, akademik i profesor Sead Hasanefendić. Dobitnik je brojnih domaćih i međunarodnih priznanja, među kojima su 6. aprilska nagrada grada Sarajeva, 27. julska nagrada BiH, orden zasluga za narod sa srebrnom zvijezdom. Djela mu se nalaze u brojnim zbirkama, galerijama i muzejima širom svijeta, uključujući i Vatikansku galeriju. Dženaza je u utorak na gradskom groblju Bare. Poštovani gledalci, toliko u Dnevniku. Za kraj još jednom vijesti dana. U Bosni i Hercegovini 141 novi slučaj zaraze koronavirusom, u Sarajevu restriktivne mjere. Obilježeno 28 godina od zločina nad Srbima u Srednjem Podrinju. Preliminarni rezultati pokazuju da je HDZ pobjednik parlamentarnih izbora u Hrvatskoj. PDP saopštio, Draško Stanivuković je kandidat za gradonačelnika Banja Luke.